Bok Tina, Ej, ponovno smo se našli pred Svetim srcima. jesmo. I ovdje smo baš sa posebnim razlogom, a to je da ispričamo ljudima u stvari što je ovo nekad bilo. Evo, iz priloženog se vidi da današnji muzejsko-galerijski prostor, naravno u svojoj prvotnoj namjeni to nije bio. Izgleda nam kao, na što nam liči? Crkva! Na crkvu, na jedan sakralni objekt. Pa ćemo danas ispričati povijest ove prekrasne građevine koja je danas muzejsko-galerijski prostor Svetih Srdaca. Dovela si me ovdje, ali već po nedostatku plakata iza tebe vidim da nema izložbe. Upravo sam te zato i dovela, jer u trenucima kada nema izložbe možemo u miru pogledati prostor. Sada se nalazimo pored crkve. Sada smo pored crkve s gornje strane koja gleda prema kaštelu, dakle ovo je bočna strana crkve. Možemo vidjeti i bočni ulaz, a pored samog ovog objekta, dakle pored crkve, nalazio se nekada samostan. A čiji je to samostan i kome je pripadala crkva? Crkvu su dale sagraditi redovnice koje su 1886. došle na ovo mjesto, reda, srca Isusovog i Marijinog, i dale su sagraditi crkvu i samostan koji je bio pored. Izgrađen je 1908. godine. Danas se u samostanu nalazi tehnička škola. Srce. Dakle, redovnice su... Da, redovnice koje su, znači, 1886. ovdje počele djelovati, a jedna od glavnih njihovih zadaća bila je edukacija mladih djevojaka. Oni su ovdje obitavale i djelovale sve do Drugog svjetskog rata. Kako se dogodi da crkva prestane biti crkva? Dakle, nakon odlaska redovnica sa krajem Drugog svjetskog rata, ovaj objekat gubi svoju funkciju i sve do 1958. je u stvari zatvoren. Tada ga Arheološki muzej Istre dobiva na upravljanje i ovdje smješta svoje depoje. Ovdje imamo jedan nacrt pročelja crkve gdje vidimo glavni portal, ovu rozetu, i možemo reći da je crkva građena u kasnobaroknom klasicističkom stilu. Evo nas na samom ulazu u muzejsko-galerijski prostor Svetih Srdaca i čim uđemo, naš dojam u stvari i nije kao da smo ušli u crkvu. To je zato što su ove promjene koje se sada nalaze u crkvi desile prilikom velike obnove koja je počela 2007. godine. Tada se ovaj prostor prenamijenio u muzejsko-galerijski. No kad uđemo u glavni brod, naravno obilježja sakralne arhitekture koja je građena u klasicističkom stilu su i dalje vidljiva. Ovi brodovi su pregrađeni, sada smo u glavnom centralnom brodu, iza se nalaze dva bočna broda, a između ovih pregrada i dalje se lijepo mogu vidjeti originalni dijelovi arhitekture, kao što su ovi prekrasni stupovi. Idemo vidjeti bočne brodove. Idemo vidjeti bočne brodove. A gdje je apsida? Evo, apsida ovdje iza ove pregrade kojom je dobiven još jedan prostor. Idemo gore. Idemo gore liftom. Prilikom obnove, kao što možete vidjeti iz priloženog, vodilo se računa o tome da su svi izložbeni prostori dostupni i osobama sa invaliditetom. Nalazimo se u prostoru koji nije dostupan posjetiteljima. Tako je. Ovo je jedan međukat između prvog i drugog kata koji vodi do prostora za deponiranje različitih predmeta koji su potrebni za postav izložbe. Ali ovaj namještaj nije uvijek ovdje. Ne, ovo je sad situacija koju vidimo kada se u stvari priprema nekakva manifestacija. U ovom slučaju je trebao biti sajam knjige. 1958. godine, kada Arheološki muzej Istre dobiva prostor na upravljanje, ovamo smješta svoje depoje. A depoji znamo što su. Što su depoji? Depoji su u stvari spremišta za pohranu muzejske građe. Svaki muzej mora imati i depo gdje bi mogao čuvati svoje predmete. Ali danas se više u njemu predmeti ne čuvaju. Ne, dakle, u tom dugom periodu razmišljalo se o prenamjeni ovoga prostora. Između ostalog, bila je ideja kako bi ovo bio jedan istraživački centar. Nakon toga je postojala ideja i o srednjovjekovnom lapidariju koji bi se smjestio ovamo, no konačno je prevagnula ideja o muzejsko-galerijskom prostoru kada je 2007. krenula kompletna obnova ovog već pomalo derutnog prostora.
Galerija se otvorila 2011. Od 2011. godine, kada je prostor otvoren velikom izložbom Arheološkog muzeja Istre Rađanje grada, u ovom prostoru nižu se brojne zanimljive izložbe i Arheološkog muzeja Istre i gostujuće. Ali ne pripremamo ovdje samo izložbe, zar ne? Ne, ovaj prostor je multifunkcionalan, dakle ovdje se održavaju i izložbe, i koncerti, i kongresi, i različita predavanja, i različite druge manifestacije, dakle zaista jedan široki dijapazon različitih javnih događanja.